Odlučio sam se pomoći malom čovjeku. Da čovjek pomogne čovjeku. Zato sam krenuo ovu kampanju. Želim da mi svaki vaš glas mi je važan. Ja ću voliti žene. Ljudi će me pozdravljati. Neki me neće, ali ja ću biti predsjednik za vas. Krenimo. Ja bih vas samo zamolio da stavite ovdje prst, ali da gledate u gospodina predsjednika. Pogledajte. Tu držite prst, tu držite prst. Vidite ovo. Pogledajte vi čovjeka. Pogledajte. Pogledajte čovjeka. Vidite ovo. Je li ovo strijeda? Junak, veliki. A junak je. Junak. Da vas se vidi ovdje lijepo. Pustite sada ruku. Pustite. Pogledajte. Pogledajte čovjeka. Drago mi je. Čestitam. Stavite ovdje kraj mene. Tu stavite kraj mene. Oj, Hrvatska mati, pjevaj! Nemoj tugovati! Pjevaj! Pjevaj! Moraš pjevat! Pa, kako ćemo naprijed bez pjesme? Ne može bez pjesme. Oj, Hrvatska mati, nemoj tugovati! Reci mi, kako ti je ime? Drago. Drago? Drago mi je da te ja, budući predsjednik, te upoznao. Reci mi, imaš kakvih problema u ovoj prekrasnoj državi sa ovim vodstvom, koje je pokazalo da ne možemo napred. Reci, imaš li kakav problem? Reci, imaš kakav problem? Nemam ništa, jebi. Jedino, imam godina dosta. Godina imaš. Kada ja postanem predsjednik, ljudima ćemo smanjiti 20 godina na onoliko godina koliko imaju. Plješćite! Bravo! Znači, ako koliko imate godina? Koliko godina imate? Ima 79 godina. Kada ja postanem predsjednik, on ima 79. Od onog dana kada ja postanem predsjednik, on će imati 59 godina! Bravo! Tako je! Tako je! Hvala ti, dođi! Ajde, živio! Ajde! Dobit ćeš moj glas, ajde. I ženin.